Molitva nebeske kraljice koju molimo svakoga dana tijekom mjeseca svibnja. Bezgrešna kraljice, moja nebeska majko, dijete tvoje dolazi pred tvoje majčinsko krilo, u mjesecu koji je tebi posvećen, da se preda u tvoje ruke i žarko moli najveću od svih milosti. Dopusti mu da živi u kraljevstvu Božje volje. Sveta majko, ti koja si kraljica u ovome kraljevstvu, dopusti da prebivam u njemu, da ono više ne bude pusto, nego nastanjeno tvojom djecom. Predajem ti se, uzvišena kraljice, da upraviš moje korake u kraljevstvo božanske volje. Čvrsto me držeći svojom majčinskom rukom, upravljati ćeš svim mojim bićem da bih mogao živjeti vječnim životom po božanskoj volji. Bit ćeš mi majka i ja ću ti predati svoju volju kako bi je ti u moje ime zamijenila božanskom voljom. Tako ću biti siguran da nikada neću izići iz njezina kraljevstva. Stoga te molim da me prosvijetliš kako bih razumio značenje božanske volje. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Svibanjski cvjetić. 3 puta na dan, ujutro, u podne i uvečer. Uspni se do koljena nebeske majke i u njezinom zagrljaju uputi joj ove riječi. Majko moja, ja te ljubim. Ljubi i ti mene i daj mojoj duši gutljaj božanske volje. Blagoslovi me da bi sve što činim bilo pod tvojim majčinskim pogledom. 29. dan. Nebeska kraljica u kraljevstvu božanske volje. Čas pobjede. Isus se ukazuje. Bjegunci se okupljaju oko djevice kao oko lađe spasa i oprosta. Isus uzlazi na nebo. Duša kraljici majci. Divna majko, evo me opet u tvome majčinskom krilu, sjedinjene s tobom u času slavlja i pobjede uskrsnuća Isusova. Kako si danas lijepa, sva divna, slatka i sretna. Čini se kao da te vidim da se ponovno uzdižeš zajedno s Isusom. Sveta majko, u času sreće i pobjede ne zaboravi svoje dijete. Stavi u moju dušu sjeme Isusova uskrsnuća, da se po njemu mogu sasvim uzdići do Božje volje i živjeti sjedinjena s tobom i mojim slatkim Isusom. Nauk nebeske kraljice. Blagoslovljeno dijete mog majčinskog srca. Uskrsnuće mog sina je bila moja velika radost i pobjeda. U njemu sam se ponovno rodila i iznova živjela. Moje žalosti su postale radosti, oceani milosrđa, svjetlosti, ljubavi i opraštanja. Zalogom svojih žalosti proširila sam svoje majčinstvo na svu djecu koju mi je Isus dao.
Poslušaj me, drago dijete. Kad je moj sin izdahnuo, povukla sam se s dragim Ivanom i Magdalenom u blagavaonicu. Srce mi je bilo žalosno što je pored mene samo Ivan. Tužno sam pitala gdje su ostali apostoli. Kad su čuli da je Isus umro, njihova su srca bila ganuta posebnom milošću. Bjegunci su se, jedan po jedan, skupljali oko mene, te u suzama i uzdišući tražili oproštenje što su tako kukavički ostavili svoga učitelja i pobjegli. Majčinski sam ih skupila u utočište moga srca i uvjerila ih da će im moj sin oprostiti. Hrabrila sam ih. Rekla sam im da je njihova sudbina u mojim rukama, jer mi ih je on dao kao djecu, a ja sam ih tako prihvatila. Blagoslovljeno dijete, bila sam prisutna kad je moj sin uskrsnuo, ali to nisam nikome spomenula, jer sam čekala da Isus sam objavi da je pobjedonosno i slavno uskrsnuo. Prva osoba koja ga je vidjela bila je sretnica Magdalena, a poslije nje pobožne žene. Zajedno su došle k meni i rekle da je Isus uskrsnuo i da je grob prazan. Poslušala sam ih i silnim slavljenjem svoje duše potvrdila njihovu vjeru u uskrsnuće. Do večeri su ga vidjeli svi apostoli. Kako su bili radosni što su Isusovi apostoli. Dijete moje, kakva je to bila promjena, simbol onoga koji je prvi dopustio da ljudska volja nadvlada, bili su apostoli. Pobjegli su i ostavili svojega učitelja. Tako su se bojali da su se sakrili, a Petar je otišao tako daleko da ga je zanijekao. Da je njima vladala Božja volja, oni nikada ne bi pobjegli od učitelja, već bi uvijek hrabro stajali uz njega. Na čast bi im bilo da mogu za njega dati i svoj život. Dijete moje, moj ljubljeni uskrsli sin Isus ostao je na zemlji 40 dana. Često se javljao apostolima i učenicima kako bi im učvrstio vjeru i pouzdanje u uskrsnuće. Kad nije bio s apostolima, boravio je s majkom u blagavaonici, okružen dušama koje su izišle iz čistilišta. Kada je razdoblje od 40 dana završilo, ljubljeni Isus je dao upute apostolima. Ostavivši majku da ih vodi i poučava, obećao je silazak Duha Svetoga. Sve nas je blagoslovio i otišao, uzdižući se pod nebeski svod, zajedno s velikim mnoštvom ljudi koji su izišli iz čistilišta.
Svi oni koji su ostali, a bilo je to veliko mnoštvo, promatrali su kako se uzdiže, a kada je uzašao, prekrio ga je oblak svjetlosti. Dijete moje, majka ga je slijedila u nebo i bila s njim u velikom slavlju uzašašća. Nebeska domovina nije mi bila strana, a bez mene bi svečanost mojega sina, uzašloga u nebo, bila nepotpuna. A sada tebi upućujem par riječi, najdraže moje dijete. Sve o čemu si slušala i čemu si se divila, bila je moć Božje volje koja je djelovala u meni i mome sinu. Zato bih doista htjela u tebe usaditi život Božje volje. Ona proizvodi život jer je u svima, ali većina ljudi ju guši i služi sebi, dok ona može činiti čuda svetosti, milosti i djela dostojna njezine moći. Stvorenja ju prisiljavaju da ostane sputana, pa ne može ispoljiti svoju moć. Zato budi pažljiva i dopusti da se nebo Božje volje proširi u tebi i da svojom snagom čini što hoće i kako hoće. Duša. Najsvetija majko, tvoj me divni nauk obuzima. Ah, kako želim i čeznem da djelatni život Božje volje uđe u moju dušu. Ne želim se dijeliti od moga Isusa i tebe, moje majke. Da bih to mogla, moraš obećati da ćeš moju volju zatvoriti u svoje srce. Ako i vidiš da mi je to jako teško, ne smiješ mi je nikada vratiti. Samo tako mogu biti sigurna, inače će sve ostati na riječima bez djela. Tvoje ti se dijete preporuča i polaže u tebe sve svoje nade. Cvjetić. Danas se meni u čast 3 puta pokloni pred dijelom uzašašća moga sina u nebo i moli ga da ti dopusti da se Božjom voljom i ti uzdigneš. Usklik. Majko moja, svojom snagom trijumfiraj u mojoj duši i daj da uvijek ostanem u božanskoj volji. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.